Искам да изкажа моята радост, че днес откриваме офиса на Културно-информационния център ЕРМА, защото по този начин България отваря още един прозорец към себе си. Прозорец, през който всеки един гражданин на Пирот и околните села може да погледне към България и да види нейните постижения в сферата на културата, изкуството и литературата. Наличието на такъв офис и на такъв културно-информационен център в Пирот ще спомогне за разбиването на някои исторически стереотипи, които през последните 100 години злонамерно бяха създавани и които често пъти се явяваха като пречка пред създаването на истинско приятелство между хората от двете страни на границите. В офиса също гражданите на Пирот и околните села ще имат възможност да получават информация по административни услуги, към които в последните няколко години се наблюдава засилен интерес, а именно получаване на българско гражданство и работни визи. Защото знаете, че голяма част от хората в региона работят в България. Също така, наличието на този културно-информационен център ще представлява и положителен сигнал към нашите туристи, българските туристи, които идват в Пирот, които дават сериозен принос в развитието на икономиката на града, в сферата на хотелиерството, ресторантьорството и услугите като цяло. Искам специално да благодаря на господин Милия Тодоров за неговите усилия, за смелостта, която прояви да стане инициатор и носител на идеята за откриването на Културно-информационния център. Също така искам да благодаря и на местните власти и се надявам, че нашия Културно-информационен център ще намира подкрепа от тяхна страна. Пожелавам успех, попътен вятър и все така силно да работите в името на запазване на българския дух, поне на хората, които са осъзнали българските си корени. Благодаря. Добър дан свима и у моје име. Желим пре свега да се захвалим свима онима кои су уложили напоре да овај информационно-културни центар основају овде. Као што је пре мене речено, ово јесте начин да заправо збришемо све предрасуде коју историју имамо, а које су намерно изазивани, како и мој предходник рекао. Ја полазим од тога да је држава, Република Србија држава građana Srbije i svih drugih građana koji u njoj žive, koja je zasnovana na vladavini prava, pre svega na socijalnoj pravdi, na načelima građanske demokratije. U članu 14 našeg ustava stoji da naša država garantuje prava nacionalnih manjina, a u drugom stavu tog člana stoji da jemčimo zaštitu prava kako bi se ostvarila potpuna ravnopravnost i kako bi se očuvao njihov identitet. U tom smislu ja sam srećen što danas imamo još jedan centar koji će doprineti razvoju odnosa između Republike Srbije i Republike Bugarske, razvoj između grada Pirota i ostalih gradova u Republici Bugarskoj. Kao što je malo prerečeno, mi imamo zajedničke istorijske okolnosti, ali imamo i zajedničku budućnost koja je zasnovana pre svega na ekonomiji. Grad Pirot ima tradiciju prekogranične saradnje i prekograničnih projekata sa mnogim gradovima u Bugarskoj i nadam se da će se to ove godine nastaviti, očekujemo poziv, ali ono čemu se ja radujem jeste da imamo još jednog saradnika u kulturi. Naravno, tu je turizam i tu je ekonomski razvoj, ali još jednog saradnika u kulturi, jer smatram da razmenom kulturnih sadržaja možemo da dodamo novu vrednost turizmu, da imamo taj manifestacioni turizam zajedno sa našim prijateljima iz Bugarske i da dostignemo neke nove ciljeve. Pozivam, prvo se zahvaljujem Miliji Todorovo i pozivam ih da sarađuju sa gradom Pirotom, sa lokalnom samoupravom, da učestvuju na konkursima koje mi raspisujemo kao udruženje građana i zaista se nadam da će građani Pirota imati priliku da na
još bolji način upoznaju Republiku Bugarsku, a sa druge strane da građani Bugarske dolaze u većem broju i sve češće kod nas i da planiramo zajedničku budućnost. Hvala vam. Ja bih hteo prvo da se zahvalim svima vama koji ste došli da otvorimo naš kulturni centar i da se zahvalim konzulatu iz Niša i lokalnoj samoupravi koji su nam pomogli da otvorimo informativni centar. Centar će imati ulogu, čuli ste od njih, da se bavi kulturom, a ja bih još rekao da pojačamo svest naših sugrađana, odnosno naših Bugara, da se uključe aktivno u rad lokalne samouprave, da mogu aktivno da učestvuju u svemu, da znači se ne ustručavaju, da se izjasne sutra da su oni Bugari, da mogu slobodno kao što drugi mogu da se izjašnjavaju, mogu i oni, i da imaju sva ista prava koja su i do sada imala, jer ja živim 50 godine u ovom gradu, ja nikada nisam imao problema sa nikim. I zahvalio bih se svima i hvala vam i prijatno. Samo da vas pitam nešto. Maločas je i konzul rekao, mnogi su tek poslednjih godina shvatili zapravo svoj identitet i na neki način se i javno izjasnili kao takvi. Da li možda imate sada podatak koliko Bugara živi ovde na teritoriji grada Bugara? Ja trenutno nemam podatak, ali mislim da živi negde do 5000. Do 5000? Da. A izjašnjava se negde između 500 i 600. Da, mi znamo i da je dobra saradnja uspostavljena sa našim muzejem, koji inače arhivi bugarski su otvoreni, oni su često u Sofiji borave, mnoge knjige su zapravo i napisane tako, i narodno, pa pretpostavljam da ćete vi nešto posjedovati u tom tako, smislu. I Narodno pozorište Pirot, vi se možda sećate, je sarađivalo sa pozorištem iz Vrace, bilo je predstava i u Vraci i u Pirotu. Mislimo, mi smo organizovali pre par godina jedan turnir, deca su igrala fudbal i mislim da je bio odlično zamišljen taj turnir, međutim korona je to sve prekinula. Igralo se u Kostin Brod, u Dimitrovgradu i onda je trebalo da se ide u Slivnici, u Babušnici, u Palanci, da pokrenemo decu, da deca nemaju predrasuda, ako stari ljudi imaju predrasuda o vremenima koja su prošla i da se ne vraćamo nazad, nego jednom moramo da krenemo napred negde i da imamo svoj cilj i put. Hvala vam. I još jedno samo. Kulturno-informativni centar jeste, znači, pre svega okupiće pripadnike Bugarske nacionalne manjine, ali s obzirom da u Pirotu ne postoji glasilo Bugarske nacionalne manjine informativno, dakle nema časopis na bugarskom, radio i tako dalje, da li možda negde u dogodno vreme vidite način da i na taj način delujete? Sad ja ne bih mogao da kažem trenutno ništa, ali mislim da ćemo u budućnosti da probamo da pokrenemo i to. Ne mora da bude glasilo, možda pokrenemo neku emisiju na televiziji ili... Eto, to je to.